Franjo Tuđman bio je prvi predsjednik Republike Hrvatske i osnivač HDZ-a. Te je ostavio neizbrisiv trag u povijesti suverene i demokratske hrvatske države kao vrhovni vojni zapovjednik oružanih snaga tijekom Domovinskog rata. Prvi hrvatski predsjednik dr Franjo Tuđman Rođen je 1922. u Velikom trgovišću, te je preminuo 10. prosinca 1999. godine u Zagrebu, gdje je i pokopan 13. prosinca iste godine uz najviše državne i vojne počasti. Mladi Franjo vjerojatno je strast za politikom naslijedio od oca Stjepana, istaknutog člana Hrvatske seljačke stranke i jednog od ključnih sudionika otpora u Hrvatskom Zagorju. No Život našeg Franceka nije bio med i mlijeko kako bi mnogi mogli pomisliti, te vrijedi napomenuti da je njegova mladost bila obilježena nizom obiteljskih tragedija. Valja istaknuti da je Franjo imao dvojicu braće, Ivicu i Stjepana. Prva tragedija koja je zadesila obitelj Tuđman dogodila se 1943. godine, kada mu je brat Stjepan poginuo kao pripadnik antifašističkog pokreta. No, to nije bio kraj patnji ove obitelji. Ujutro 26. travnja 1946. godine Franjov otac Stjepan i pomajka Olga pronađeni su mrtvi u obiteljskoj kući u velikom trgovišću. Partuđman u proljeće 1946. likvidirala je zloglasna udba zbog kritika koje je Stjepan upućivao kroz svoje političko djelovanje komunističkoj vlasti. Ove dvije obiteljske tragedije oblikovale su Franju u čovjeka kojem su se usmira i njegova života divile tisuće Hrvata. Vratimo se malo unatrag i prisjetimo se školovanja i događaja koji su usmjerili našeg heroja Franja do mjesta prvog predsjednika samostalne Hrvatske. Tuđman je osnovnu školu pohađao u rodnom mjestu, a srednju školu i trgovačku akademiju u Zagrebu. Nakon završetka srednje škole upisao je Višu vojnu akademiju, koju je završio u Beogradu netom nakon kraja drugog svjetskog rata. Od samih početaka mladi Francek sudjeluje u antifašističkom partizanskom pokretu u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Vrijedi se prisjetit da početkom 1945. s činom majora odlazi u Beograd kao jedan od hrvatskih predstavnika u vrhovnom štabu Narodno-oslobodilačke vojske i partizanskih odreda Jugoslavije. U Beogradu radi u glavnoj personalnoj upravi Ministarstva narodne obrane. U generalštabu je nate u uredništvu vojne enciklopedije. 1960. godine promaknut je u čin generala. Međutim, iste godine napušta aktivnu vojnu službu, te odlazi u prijevremenu mirovinu zbog neslaganja s Jugoslavenskom komunističkom partijom i Josipom Brozom Titom. Nakon vojne mirovine, vraća se u Zagreb gdje započinje njegovo razdoblje znanstveno istraživačkog i književnog rada i gdje 1961. osniva institut za historiju radničkog pokreta i postaje njegovim direktorom od 1963. godine Franjo predaje na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu, te u ovom razdoblju sudjeluje na brojnim domaćim i međunarodnim znanstvenim skupovima kao urednik znanstvenih časopisa i enciklopedijskih izdanja. Zbog svojih stavova o nekim povijesnim pitanjima dolazi u sukob s komunjarama, koje ga optužuju zbog nemarksističnosti i nacionalizma u istraživačkim radovima. To se prije svega odnosi na viđenje da svaki jugoslavenski narod ima pravo na vlastitu oružanu silu. Zanimljivo je i to da je Franjo jedan od potpisnika deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika iz 1967. godine, što je očito bila kap koja je prelila čašu drugu titu, jer ga je ubrzo nakon toga izbacio iz komunističke partije te je uklonjen sa sveučilišta na kojem je predavao. Međutim, komunisti ne samo da nisu uspjeli zastrašiti Tuđmana, već upravo suprotno, nakon isključenja iz službenih institucija, započinje njegovo razdoblje vrlo intenzivnog znanstvenog djelovanja usmjerenog pitanjima hrvatske povijesti i zbilje, koje je služilo kao priprema za kasnije političko djelovanje. Oslobođen okova partije, Franjo postaje član društva hrvatskih književnika, član upravnog odbora Matice Hrvatske i predsjednik Komisije za hrvatsku povijest. Nakon sloma hrvatskog proljeća, uhićen je u sječnju 1972. godine i u montiranom procesu osuđen na dvije godine strogog zatvora uz zabranu javnog nastupanja u trajanju od dvije godine. Kazna mu je 1973. smanjena na samo devet mjeseci, zahvaljujući intervenciji pisca Miroslava Krleže, još jednog velikog Hrvata. Zbog intervjua koja je dao švedskoj televiziji, zapadnonjemačkoj televiziji ARD i jednoj francuskoj radio postaji, a u kojima je kritizirao komunističko jednoumlje i zagovarao pluralističku demokraciju, opet je uslijedio sudski progon. Okružno javno tužilaštvo u Zagrebu podiglo je 1980. godine optužnicu protiv Franje Tuđmana, a on je uhićen i osuđen zbog neprijateljske propagande na tri godine zatvora, uz zabranu bilo kakvog javnog djelovanja u trajanju od pet godina. Kaznu je služio od siječnja 1982. pa sve do svibnja 1984 kada je vrhovni sud donio rješenje o uvjetnom otpuštanju zbog lošeg zdravstvenog stanja koje je prouzročeno nehumanim uvjetima života s kojima je bio suočen u zatvoru 1987. godine svoje dugogodišnje ideje o nacionalnom pomirenju i jedinstvu hrvatskog naroda te stvaranju hrvatskog nacionalnog demokratskog pokreta počinje širiti i poticati i među hrvatskim iseljenicima te u svrhu okupljanja Hrvata putuje u Kanadu, a zatim i u SAD, Njemačku, Švedsku i Austriju. Uz podršku istomišljenika osmišljava politički program usmjeren ka stvaranju Hrvatske države, san koji nikad nije bio bliže s obzirom na to da kad je riknuo Tito, komunistička stega je uvelike popustila. Čim je 1989. godine u Jugoslaviji dopušten pluralizam, na tribini Društva hrvatskih književnika u Zagrebu iznosi prednacrt programskih osnova Hrvatske demokratske zajednice. Zatim se 17. lipnja održava Osnivačka skupština Hrvatske demokratske zajednice na kojoj je izabran za predsjednika. Nakon prvih demokratskih izbora 1990. godine i pobjede Hadezea Franjo Tuđman je proglašen predsjednikom Predsjedništva Republike Hrvatske u samostalnoj Hrvatskoj još je dva puta razvalio konkurente na neposrednim predsjedničkim izborima i to 1992. i 97 godine. Godine državništva ovog velikana obilježene su agresijom na Hrvatsku te velikim uspjesima kao što je međunarodno priznanje Republike Hrvatske, koje se dogodilo u siječnju 1992. godine. Vrijedi se prisjetiti da je Franjo kao vrhovni zapovjednik hrvatskih oružanih snaga predvodio 1994. godine vojne operacije oslobođenja Maslenice, Novskog ždrila, Zemunika i Brane Peruča, te vojnoredarstvene akcije u kojima su oslobođena okupirana područja Zapadne Slavonije, Dalmacije, Like, Banovine i Korduna. 1998. godine završila je mirna reintegracija Hrvatskog podunavlja u državni sustav Republike Hrvatske, čime je ostvaren Franjin, ali i mnogih drugih Hrvata san o punoj samostalnosti, suverenosti i međunarodnom priznanju Republike Hrvatske. Franjo Tuđman umro je 10. prosinca 1999. godine u Zagrebu nakon duge i teške bolesti.